Timijeva tajna želja. Želim ogromnu telku. I ogromnu loptu. I ogromnu slaninu. Još malo, Timi! Još 2 želje! Okej, želim dresiranog ruskog cirkuskog medvjeda. Još jedna želja, Timi! Možeš zaželjeti bateriju? Ovdje je mračno! Znam, želim grupu ljudi koja će mi klicati bez obzira što učinio. Čestitam, mali! Zaželio si milijuntu želju! Čestitam, Timi! Kao da si tek jučer zaželio 5000-tu želju! Zaželio si T-Rexa i on me pojao! Timi! Hej, Jorgen, zar si mi došao čestitati na mojoj milijuntnoj želji? O čemu ti pričaš, Trnaru? Namirisao sam ogromnu slaninu! Samo malo, spomenuo si milijuntu želju. Nijedno kumče nikad nije zaželjelo milijun želja! Da čujem C, da čujem I, da čujem M, Y. I što ispadne? Zbilja, što ispadne? Hoću dobiti nešto posebno u tu svrhu. Kipu moju čast, moj vlastiti blagdan, svečanost. Zapravo točno ćeš dobiti to! Otkrio si iznenađenje! Prvo ću ti otpjevati pjesmu u tvoju čast! Svadba! Ti si prosječan klinac kojeg niko ne razumije. Ne valja! Banano! Kad si bio beba, bilo ti je gadno. Ni s babysittericom ti nije bilo dosadno. Roditelji su te hranili, a se nisu tobom bavili. Da pije zlatne ribe ne promijene to. Milijun želja si zaželio. Milijun želja. Čarobnoj slastičarnici, veliki puding, Dvorac od ptice, kopije tvoje tate. Bio si u svemiru, uživao u slobodi. Igrao se s herojima, zaželio na komoron. Zaželio si šmrkalj, velik poput krade. Zaželio si sve što se zaželiti dade. Milijun želja, pravo ulica. Milijun želja, a gdje mi je pritisa? stripovi, keksi i role s receptama. Mereni klinac predsjednika Amerike. Zaželio sam svašta, svi su bili u čudu. Raznobojnog dinosaura i frizuru ludu. Najbolji kad razmislim, dok brzo klizim dolje. To su prijatelji koji me jako vole. Očito nisi zaželio dobar glas za pjevanje. Vrijeme za fulum! O, Timi! Je li to miriši slanina? Velika lopta, ogromne cipele, normalni ruski cirkuski medvjed. Ovo može značiti samo jedno. Medvjed i ja smo smanjeni. O da, sad mi naviru sjećanja. Kao da me jučer pojeo onaj T-Rex. Vilinski svijet. Wow, sve je u znaku Timija. Baloni označavaju svaku želju koju si ikad zaželio. Gle, sjećaš se kad si zaželio najveći povećalo na svijetu? Onda sam nehotice zapalio grad. I to nas vodi do sljedećeg balona. Na
snimljeni Vritkovi dijelovi, tako stvarno. A kad si zaželio najveći roštilj na svijetu? Onda sam nehotice zapalio grad. Sjećaš se kad nisi htio ići u školu i kad si zaželio da Dimsdale gori? Oh, da, ali... Voila! Čekaj, zar svaki balon označava požar? Samo prvih 1000, onda kreću uragani, poplave, pošapsi i moj osobni favorit, neutronska bomba. Ma hajde, Jorgene, zar je baš svaka Timijeva želja uzrokovala nekakvu katastrofu? Pa, Filinsko vijeće upravo preispituje njegove želje, pa ćemo saznati. Ne brini se, standardna procedura, ne moraš se brinuti. Pogriješio sam, trebamo se brinuti. Zašto sam u zatvoru? Vilinsko vijeće tvrdi da si zbog svojih želja najgore vilinsko kumče u povijesti. Što? Zbog sigurnosti svemira i sveg zapaljivog moraš ostati u ovoj maloj ćeliji bez prozora za svog suđenja. Suđenja! Prestanite! Želim da sam doma sa svojim medvjedom i velikom slaninom! Žao mi je, Crneru, za sad ne smiješ zaželjiti šunku niti ništa drugo. Mogu li dobiti priliku da se branim na sudu? Da, ako dokažeš Vilinskom vijeću da nisi sebičar, grozan, zubati demon s ružičastom kapom, to su njihove riječi, ne moje. Ostaćeš na slobodi i zadržati vile. A ako ne mogu? Onda će se poništiti svaka želja koju si ikad zaželio. Biće kao da nikad nisi ni imao vilinske kumove. Ne brini, imat ćeš dosta vremena za pripremu. Počinje suđenje. Ups, ponovno greška. Wow, danas sam 2 put pogriješio. Ne brini, Crneru. Siguran sam da će ti sud dodijeliti najboljeg branitelja u vilinskom svijetu. Branitelj Timija turnira bit će Kozmo. Wow, 3. put, ispadam. Pozdravi, okrivljeniče! To sam ja, Kozmo, gladni branitelj! Zar ne misliš pravni branitelj? Ne, mislim gladni, baš sam gladan! Ovako, tko želi korijski roštilj? Ali moram vas upozoriti, kimči je vrlo popren danas! Vidi ovo, Timi, nosim uske gaće! Ups, to su uske bokserice! I Vandine su! Proklet sam. Je li netko rekao? Proklet! Već 10 minuta lebdim ovdje i čekam svoj red. A nisam se htio pojaviti kad se spomenuo kimči. Gori, gori, gori! Što ti radiš ovdje? Ja sam tužitelj ovog procesa, a dobio sam pravnu diplomu kad sam robovao u Abrakatrazu. I usput sam se nabildao, vidi ove bebice. Wow! Bok, puf! Morao sam postati stvarno zao ako sam te htio poraziti i postao sam odvjetnik. Ulažem prigovor tvojem postojanju! Fup, ovdje se ne sudi Pufu, nego Timi Turneru. Svjesan sam toga, Jorgen, ali ako Turner bude osuđen, izbrisat će se sve njegove želje, uključujući tog smrdljivog, ljubičastog, naprednog lika. Tako je, ubijem je Timijeva želja! Ako Timi bude osuđen, on će zauvijek nestati! Da, i super će biti gledati njegovu propast. Tražim kratku stanku dok ne zalječim opekline 2. stupnja. Kozmo, moraš pobijediti! Moramo dokazati da nisam najgore vilinsko kumče. Šta? Mislio sam da dokazujemo da je najgore vilinsko kumče! Što da radim sa svim tim dokazima protiv tebe? Ja ću uzeti to! A ti uzmi ovo! Tražim još jednu kratku stanku dok ne zalječim unutarnje krvarenje. U svakom slučaju, Timi Turner je proklet i ti s njime, puf, pa da mu nesvijest od boli. Suđenje Timiju Turneru počinje sada.